Lijepi vam pozdrav, drage naše slušateljice i slušatelji, još jednom zajedničkom radijskom susretu s Gospinim porukama i Svetim pismom u emisiji Međugorje ABC. S vama će biti Anton Vasilj i Marija Duganđić. Majka Marija nas neumorno poziva kroz sve ove godine, desetljeća zapravo. Ne umara se, mi njezine poruke slušamo, čujemo, ali smo skloni ih zaboraviti, isto kao i tekstove Svetoga pisma. Stoga ćemo u sljedećim minutama povezati 3 Gospine poruke i 3 biblijska teksta koji nam upućuju isti poziv ili poticaj. Sveti Pavao poziva Solunjane duha ne trnuti u traženju volje Božje, a Majka Marija nas u poruci od 25. svibnja 2007. poziva na traženje Božje volje s Duhom Svetim i kaže: Draga djeco, molite sa mnom Duha Svetoga da vas vodi u traženju Božje volje na putu vaše svetosti, a vi koji ste daleko od molitve, obratite se i tražite u tišini svoga srca spas svojoj duši i hranite je molitvom. Ja vas sve pojedinačno blagoslivljam svojim majčinskim blagoslovom. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A Sveti Pavao kaže Solunjanima u svojoj prvoj poslanici u 5. poglavlju: Duha ne trnite, proroštava ne prezirite, sve provjeravajte, dobro zadržite, a svake se sjene zla klonite. Sveti Pavao posvješćuje Timoteju u prvoj poslanici da Bog želi da se svi ljudi, da se čitav svijet spasi, a to nam govori Gospa u poruci od godišnjice 25. lipnja 2007. i kaže: Draga djeco, i danas vas s velikom radošću u svome srcu pozivam na obraćenje. Dječice, ne zaboravite da ste svi važni u ovom velikom planu koji Bog vodi kroz Međugorje. Bog želi obratiti čitavi svijet i pozvati ga na spasenje i put prema njemu, koji je početak i konac svakoga bića. Na poseban način, dječice, se vas pozivam iz dubine svoga srca, otvorite se ovoj velikoj milosti koju vam Bog daje preko moje prisutnosti ovdje. Želim svakome od vas zahvaliti na žrtvama i molitvama. S vama sam i sve vas blagoslivljam. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A Sveti Pavao kaže Timoteju: To je dobro i ugodno pred Spasiteljem našim Bogom, koji hoće da se svi ljudi spase i dođu do spoznanja istine. Jer jedan je Bog, jedan je i posrednik između Boga i ljudi, čovjek, Krist Isus, koji sebe samoga dade kao otkup za sve. U 13. poglavlju Ivanova evanđelja čitamo kako Isus primjer koji treba slijediti, a Majka Marija nas u poruci od 25. srpnja 2007. poziva slijediti živote svetaca i kaže: Draga djeco, danas, na dan zaštitnika vaše župe, pozivam vas da nasljedujete živote svetih. Neka vam oni budu primjer i poticaj na život svetosti. Neka vam molitva bude kao zrak koji udišete, a ne teret. Dječice, Bog će vam otkriti svoju ljubav,
a vi ćete doživjeti radost da ste moji ljubljeni. Bog će vas blagosloviti i dati vam obilje milosti. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. U 13. poglavlju Ivanova evanđelja čitamo: Vi me zovete učiteljem i gospodinom. Pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Poštovani slušatelji, bile su to 3 gospine poruke i 3 biblijska teksta koje smo za danas za vas pripremili. Bit ćemo ponovno s vama za tjedan dana u ovo isto vrijeme, a do tada mir i svako dobro vam žele Fra Ivan Landeka, Anton Vasilj i Marija Dugančić.